U novom izdanju vanjsko-političkog magazina Global analiziramo kako je došlo do sukoba na sjeveru Kosova te koliko će ovaj događaj dodatno usložiti pregovore Beograda i Prištine. Analiziramo i da li je vojna intervencija Azerbejdžana u Nagorno-Karabahu bila očekivana i da li je njom stavljena tačka na sukobe u Južnom Kavkazu. Nakon sjednice Generalne skupštine UN-a tražimo odgovor na pitanje da li je reforma UN-a i Vijeća sigurnosti moguća i ključna kako bi se riješili najvažniji globalni problemi. Kako napreduje ukrajinska protuofanziva, zbog čega obje strane sve češće koriste napade dronovima, te koliko su se ciljevi Rusije i Ukrajine promijenili od početka invazije. Situaciju u Ukrajini za Global komentariše vojni analitičar Vlade Radulović. O ovim i drugim sadržajima večeras od 20 sati u programu BHT1.